Evo, javljamo vam se uživo sa sivog betona, nešto tamnije nijanse sive boje jer pada kiša cijelo vrijeme u Opatiji. Plavi tepih se taman postavlja. Koliko je dugačak za sad? Čekajte, imam negdje metar, jer svatko od nas nosi 1 metar u svom džepu. I otprilike 2 metra širine, dužinu je teško izračunati jer vidite gdje će to sve ići. Bilo je pitanje svih pitanja zašto je plave boje, i na Eurosongu je plave boje. A sad kako će naši izvođači tu hodati? Lako, nadam se. Tu će imati razgovor sa našim Turkijem, sa Hrvatskog radija, na drugome programu Hrvatskog radija. Onda će doći do fotografa koji će ih fotografirati ovdje kraj ovih krasnih panela koji neće biti na podu nego će biti lijepo onako naslonjeni gore da izgledaju kao zid. Dorijana još nema, mislim da je u šetnji sa svojim psom trenutno. Vidjela sam ga na rivi. Dorijane, vidjela sam te na rivi. I da, probe su u tijeku.